Sad ćemo riješiti 28 po 2, osnovna razina, 2023. Stara kamera. Da. Koliko iznosi visina na treću stranicu tog trokuta? Nastavak na ovaj tu zadatak. Dakle, opa, tu je, evo. Ne stane mi jednostavno tu, morali smo ga prebaciti na sljedeću stranu. Znači, imamo ove dvije stranice. Treća stranica nas zanima. Visina na treću. Što je visina? Visina je okomica spuštena na stranicu. Znači, okomica vrha, iz vrha nasuprot stranice. Dakle, ja ću ovo precrtati. Malo ću ovak zaokrenuti i produžit ću ovu stranicu, spustit ću visinu. To je gradivo osnovne škole. Nadam se da ste išli u osnovnu školu i da ste pratili nastavu, jer to inače ne bude dobro. Ok, idemo sad. Produžimo ovu stranicu i okomica. Okomica spuštena iz vrha nasuprot stranice. Opa, ovdje je kuragu krivo. Dobro. Uspjeli smo nekako. O, to su ovi gumeni trokuti. I ravno. To je to. Spustili smo okomicu. Okomica na stranicu C s njom zatvara pravi kut. Što smo sad ovdje dobili? Dobili smo pravokutni trokut. Ovo je V na C. Ovo je alfa. Ovo je B. B je hipotenuza. Što kažu formule? Sinus kuta. Sinus kuta. Sinus kuta. Duljina nasuprotne katete kroz duljina hipotenuze. Kod nas to znači sinus alfa je VC kroz B. To je to i problem riješen. Sinus od alfa je V na C kroz B. Skužili? Još jednom u vašim formulama. Četvrta stranica. Sinus alfa, sinus alfa, sinus kuta, duljina nasuprotne katete kroz duljina hipotenuze. Ili nasuprotna, kroz, nasuprotna kateta kroz hipotenuza. To je to. I sada šišemo dalje. Znači, alfu imamo iz A zadatka. Jel? Ali još bolja stvar je da smo u A zadatku imali još nešto. Tu smo imali sinus alfa je 5 korijena iz 2 kroz 18. Znači iz A. Iz A imamo sinus od alfa je 5 korijena iz 2 kroz 18. 5 korijena iz 2 kroz 18. Kužimo. Znači sinus alfa puta B. Znači puta B, ovdje stavimo kos crta puta B i dobijemo da je B puta sinus od alfa je VC, pa je V na C, visina na stranicu C je B puta, B je 9, pišemo 9, puta sinus od alfa puta, a napišem B, znači pišem 9 puta 5 korijena iz 2 kroz 18. Sad mogu kratiti. 9 i 18 i ostane mi visina na C je 5 korijena iz 2 kroz 2. To je naš konačan odgovor. Kužimo kako sam ga dobio. Nadam se da ste skontali i nadam se da je ova kamera nešto odradila kako treba. Da vidimo da li ako recimo da se ne sjetite koristiti ovu vrijednost iz A, nego ćemo koristiti ovaj stupnjev. Jel? Opet imamo puta B i dobijemo da je VC je B puta sinus od alfa. Znači V na C je B je 9 puta sinus od 23 stupnja 7 minuta i 52 sekunde. Kužimo, sad uzmemo kalkulator, upalimo ga i kažemo 9 puta sinus 23 stupnja
Opa, 23 stupnja, 7 minuta i 52 sekunde. Zatvorimo zagradu i kažemo jednako. I on kaže V na C je 3,5 3552862. Znači V na C možemo reći 3,536 cm ili 54, kako hoćete. Provjera 5 korijena iz 2 kroz 2, 5 puta korijen iz 2, kroz 2 jednako je 5 korijen iz 2 kroz 2, SD 3,53, to je to, isto. Skužili, to je to od nas za vas. Da li je to lagan zadatak za B razinu? To nije lagan zadatak za B razinu, dobar je on i za A razinu, ali ovdje dolazi pod 28. zadatkom, znači mora doći neki zadatak gdje će se razvrstati ovi koji vrijede za 3, 4 i 5 na niže razini. Jel? Sve u svemu, ovi koji se stavljaju misle da je sinusov i kosinusov poučak nešto lagano, ali ovdje ima dosta posla, pa bi ja to svrstao u teže zadatke za osnovnu razinu. Nisam pratio da li imam A na A i B razini. To u stvari ne zanima me. Zanima me da sve riješim i da ovi moji specijalci prođu na krumpanje ili kako već tu državnu maturu. To je to za ovaj zadatak.